Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: pazite na se da vam srca ne otežaju u proždržljivosti, pijanstvu i u životnim brigama, te vas iznenada ne zatekne onaj dan, jer će kao zamka nadoći na sve žitelje po svoj zemlji. Stoga budni budite i u svako doba molite da uzmognete umaći svemu tome što se ima zbiti i stati pred Sina čovječega. Sasvim je izvjesno da će doći sudnji dan, međutim, kako on nikako da dođe za našega života, postoji mogućnost da se opustimo i da potpuno smetnemo sa uma tu važnu činjenicu. Gospodin hoće da se spasimo. Postoje uvjeti koje moramo ispuniti. Moramo biti ispunjeni ljubavlju. To je prvi uvjet. To je ljubav prema Bogu i bližnjemu. Ako ljubimo Boga, držat ćemo se njegovih zapovjedi. Ako ljubimo svoga bližnjega, služit ćemo mu u ljubavi. Dogodi se za života da se ne držimo Božjih zapovjedi. Činimo što nam je volja, ne obazirući se na spasonosne Božje zapovjedi. U takvim trenucima činimo grijeh. Grijeh je kidanje prijateljstva s Bogom. Jedan grijeh sa sobom povlači drugi grijeh. Postoji mogućnost da nam se ohladi ljubav prema bližnjima. Postoji mogućnost da im više ne služimo, nego da ih iskorištavamo. To nije put spasenja, nego put propasti. Na sudnji dan Gospodin dolazi po svoje učenike. To su oni koji su imali ljubav u svome srcu. Kad dođe Gospodin, takve će pozvati u kraljevstvo Božje. Oni drugi koji su griješili bit će poslani u pakao. Njihov grijeh ih odvodi u pakao. Kad bismo znali kakva je ljepota vječni raj, sve bismo dali da ga postignemo. Kad bismo znali kakva je grozota pakao, sve bi uradili samo da ga izbjegnemo. Čovjek se nažalost za života opusti i zanemari. Zato nas Isus poziva u današnjem odlomku iz Evanđelja: pazite, budni budite. Isus jednostavno hoće da nas vidi spašene. On hoće da se svi grešnici spase. Zahvalimo danas Isusu što nas upozorava, prosvjetljuje, podučava i vodi putem spasenja. Učinimo sve što je do nas da slijedimo svoga Gospodina kako bismo jednoga dana dobili pozivnicu u Božje kraljestvo u kojem je vječno blaženstvo, vječna sreća.